Vrijeme molitve i prostori za molitvu. Današnju video lekciju započet ćemo molitvom Svetog Franje Asiškog. Gospodine, učini me oruđem svoga mira. Gdje je mržnja da donosim ljubav, gdje je uvreda da donosim praštanje, gdje je nesloga da donosim jedinstvo, gdje je zabluda da donosim istinu, gdje je sumnja da donosim vjeru, gdje je očaj da donosim nadu, gdje je tama da donosim svjetlo, gdje je žalost da donosim radost. U svim religijama molitva je važna i zato svaka od njih posvećuje molitvi važne trenutke u danu. Svaka religija ima i mjesta za molitvu u kojima se okupljaju vjernici kako bi susreli Boga. A svaka koristi i takozvane molitvene formule kako bi vjernici mogli moliti zajedno. Sam je Isus rekao da treba svagda moliti i nikada ne sustati. Vrlo je važno da svatko od nas pronađe vrijeme koje će u molitvi darovati Bogu. No vrlo je važno i da imamo rezervirano vrijeme u kojem ćemo se kao zajednica okupiti na molitvu. Dakle, kad trebamo moliti? Svaki trenutak i svako mjesto prikladno je za molitvu. Vjernici mole osobito ujutro, u podne i navečer. Ujutro ponovno započinje život nakon noćnog odmora. O prvim jutarnjim trenucima ovisi kakav će nam biti dan, zar ne? Vjerojatno se i vama dogodilo da ste ustali sretni i cijeli dan vam je bio lijep. Ali bilo je i dana kad nam od jutra ne ide onako kako bismo željeli. Stoga, vrlo je važno da nam dan započne bez žurbe, s radošću u srcu i molitvom, kako bismo vrijeme koje primamo s novim danom proveli u ljubavi prema Bogu i bližnjima. Zato vas molim, kad ujutro otvorite oči, stavite znak križa na sebe. Zamolite Boga da vam blagoslovi dan i da lakše podnesete sve što vas čeka u tom danu. Možete izmoliti molitvu koju znate napamet, neku molitvu iz molitvenika ili pak svojim riječima. Navečer, nakon svega što smo proživjeli taj dan, shvaćamo da smo od Boga primili na dar još jedan dan našeg života. Zbog toga vjernik zahvaljuje. Osim zahvale Bogu, vjernik također moli i za oprost svih pogrešaka i grijeha koje je učinio taj dan. Navečer vjernik predaje svoj život Bogu. A što s vremenom između jutra i večeri? Trebamo li i tada moliti? Vrlo je važno da svatko od nas pronađe vrijeme kroz dan koje će pokloniti Bogu. Ne smijemo zaboraviti na Božju prisutnost u našim poslovima, u trenucima odmora, ni u vrijeme kad se okupljamo za stolom kako bismo zajedno podijelili jelo koje nam je Bog u svojoj dobroti darovao. Jeste li kad čuli za strelovite molitve? Ovakve su molitve nazvane strelovite jer su kao strijelice ljubavi koje često odašiljemo u nebo. Po njima Bog vidi kako ga ljubimo i na njih mislimo. Pokušaj ih naučiti napamet i povremeno ih izmoliti. Isuse blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome. Sve za tebe, presveto srce Isusovo. Slatko srce mog Isusa, daj da te ljubim sve više. Slatko srce Marijino, budi moje spasenje. Isuse, Marijo, Josipe. Isuse moj, smiluj mi se. Isuse, tebi živim. Isuse, tebi umirem. Isuse, tvoja sam u životu i smrti. Zdravo križu, jedina nado. Kršćani se kao zajednica okupljaju nedjeljom i blagdanom na Euharistiju i molitvu.
Nedjelja je dan Gospodnji. Taj dan slavimo Isusovu smrt i uskrsnuće. Za kršćana je vrlo važno da se i kao zajednica okupljamo na molitvu. A tijekom godine? Crkvena ili liturgijska godina započinje prvom nedjeljom Došašća ili Adventa, a završava svetkovinom Krista kralja svega stvorenoga. Kroz liturgijsku godinu kršćani osobito slave neke blagdane, kao što su 1. studenog Svi sveti, 25.12. Božić, 6. siječnja Bogojavljenje ili Tri kralja, Uskrs, Duhovi, Presveto trojstvo, Tijelovo, 15. kolovoza Uznesenje Blažene Djevice Marije na nebo. U hrvatskom narodu zovemo taj blagdan Velika Gospa. Sada znamo kada kršćani mole. A gdje kršćani mole? Znate li? Kršćani su se u početku kršćanstva na molitvu okupljali u Jeruzalemskom hramu, u židovskim sinagogama ili u svojim kućama. Za vrijeme žestokih progona u Rimskom carstvu, kršćani su se na molitvu nerijetko okupljali i u katakombama. Potkraj 3. stoljeća, a osobito nakon prestanka progona kršćana, počinju se graditi posebne zgrade za kršćanska liturgijska slavlja, koje nazivamo crkve. Postoje različite liturgijske građevine i prostori u kojima se kršćani okupljaju na euharistijska i druga liturgijska slavlja. To mogu biti bazilike, katedrale, župne crkve i kapelice. Riječ bazilika znači kraljevska kuća. Bazilika je neka ugledna crkva posebnog stila gradnje. Na primjer, Bazilika Svetog Petra u Vatikanu, Svete Marije Velike u Rimu, Svetog Pavla izvan zidina u Rimu, Svetog Ivana Lateranskog u Rimu, Svetog Franje u Asizu, Svetog Antuna u Padovi itd. Katedrala je glavna crkva u biskupiji. Katedrale su službena sjedišta biskupa. Nazivaju se prvostolnim crkvama. Znate li gdje se nalazi naša katedrala? Župna crkva je kuća ili zgrada u kojoj se okuplja jedna župna zajednica na liturgijska slavlja. Znate li kako se zove vaša župna crkva? Kapela ili kapelica je manji liturgijski prostor koji u potpunosti ne ispunjava uvjete župne crkve.